Dragi polumaturanti, srdečan pozdrav. Ja sam Ana Žižić, student druge godine Pravnog fakulteta u Podgorici i nekadašnja učenica Srednje ekonomsko-gostiteljske škole pravno-administrativnog smjera. Kada sam upisivala srednju školu, ja sam željela da upišem pravno-administrativni smjer, jer sam nakon toga željela da upišem pravni fakultet, pa sam vjerovala da će pravno-administrativni smjer da mi pruži temeljno znanje koje će mi biti potrebno u mojim studentskim danima. Pravno-administrativni smjer ne samo što je opravdao sva moja očekivanja, već mi je omogućio da u studentskim danima, zapravo pred fakultetskim profesorima, ja koristim svoje znanje, aktivno pratim predavanja, aktivno učestvujem u predavanjima i prosto svi fakultetski profesori su upoznavali one učenike koji su dolazili sa pravno-administrativnog smjera.
ako želite da upišete školu gdje će biti poštovana vaša ljudska i dječija prava, gdje će se posebni akcenat stavljati na pravdu kao na neku vrijednost koja je itekako ostvarljiva, gdje ćete pokupiti veliko znanje, ali gdje ćete znati da učite kroz zabavu, onda je pravno-administrativni smjer najbolji izbor za vas.